Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Poteštat. U današnjem izdanju govorimo o novostima u obiteljskoj medicini, ali i o općem stanju hrvatskog zdravstva. U gostima je doktorica Vikica Krolo, zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore. Pa dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, dobro vas našla. Za sam početak našeg današnjeg razgovora, pa naravno, gripe, viroze, prehlade, pa nije baš da smo u najboljoj formi. Što vi kažete, imunitet onako nije na zavidnom nivou? Pa dakle, prošli smo zapravo mi zimski period prehlada, gripe, korone i svih drugih virusnih prehlada. Mislim da je to iscrpilo vjerojatno većinu ljudi i sigurno su svi bar došli u kontakt s tim ako nisu bili bolesni. I mi znamo već situaciju u proljeće da nam zapravo pada imunitet, pa preporučujemo normalno jačanje imuniteta sa zdravom prehranom, šetanjem u prirodi kad nam to bude moguće, zapravo na taj način jačanjem imuniteta, jer u proljeće obično tad nam malo padne snaga. A alergije? Alergije nam tek tada kreću, tako. Onaj dio ljudi koji su alergični na proljeće, odnosno na pelud, i oni se moraju čuvati, odnosno ne ići tamo gdje te peludi, odnosno ono na što su oni alergični, ima. A ako treba, onda će se javiti svom liječniku po kakve lijekove, tablete, sprejeve za nos, za oči. Dakle, smanjiti utjecaj tih alergena na njihov imunitet. Naravno, na svu sreću, COVID tema je sad daleko iza nas. Koliko se možda još uvijek i toj temi u ordinaciji posvećujete, kakva je trenutačna situacija s tim i koji su vam zapravo najveći izazovi u samoj ordinaciji, ako pitati vašu perspektivu? Pa gledajte, akutne bolesti kao što su bile negdje oko Božić, Nova godina, nam je bilo stvarno dosta i COVID-a, ali i gripe. Trebalo je zapravo vidjeti da imamo i drugih virusnih bolesti i to je prevladavalo. Trenutno je to sada malo u padu. I gripe i korone, odnosno COVID-a, imamo manje. Međutim, kao što ste rekli, drugih bolesti mi uvijek imamo. Imamo i kronične bolesti, moramo pratiti ljude i na preventivnim pregledima tražiti onkološke pacijente, isto tako hipertoničare, dijabetičare. To je u stvari jedan cjelogodišnji posao koji nikad ne prestaje, a povremeno eto, imamo epizode sezonske, znači ili gripe i korone koje smo imali zimi, ili sad ćemo imati alergije, ljeti ćemo imati svoje probleme, ali u toku cijele godine imamo normalno i ove kronične bolesti i onkološke koje moramo strogo paziti da nam ne promaknu. Da, gdje se zapravo prema vašem mišljenju stvara najveći pritisak u djelovanju liječnika obiteljske medicine? Pa uz ovo što mi moramo raditi svoj osnovni posao, to je liječenje, pregledavanje pacijenata, obavezna ova preventivne aktivnosti, znači da ipak pacijente nagovaramo na određene preventivne preglede ili vađenje krvi ili određene snimanja. Mi imamo zapravo puno, nažalost, i drugoga posla koje se uvijek žalimo, a to su ti administrativni poslovi. I dalje vodimo bolovanja, bez obzira na to što nam je skinuto to da će nas kažnjavati zbog putnih naloga, mi i dalje šaljemo putne naloge, ispisujemo raznorazne potvrde liječničke za bilo kakve aktivnosti, preglede u medicini rada, za posao, za vozački i za razne druge aktivnosti. Taj dio oko administracije nam zapravo nije smanjen, dapače, on se nama samo povećava. Pa evo, recimo, ako želite, na primjer, elektronski se upisati u bolnicu, to je sad eto opet stavljeno isto tako liječnicima obiteljske medicine, zapravo nam je to novi posao. Pa kad pacijenti dobije termin u bolnici, onda često bolnice nama liječnicima šalju te termine da ih mi obavještavamo pacijente, upućujemo na način kako će doći na obradu. Znači, mi smo u stvari dobili još jedan dodatni posao. I kad kažete u zadnji vrijeme, mi smo imali obećanja od ministra zdravstva Beroša o rasterećenju administracije koja zapravo nije nastupila i s druge strane o tome da ćemo dobiti, osim medicinske sestre koju čak evo mnoge ordinacije trenutno teško nalaze i zamjene ili medicinske sestre, nije nedostatak samo liječnika nego i medicinskih sestara, nama je obećan i nekakav zdravstveni djelatnik kao administrator koji će nam pomoći u tom dijelu posla, ali
Za sada je to sve ostalo samo na obećanjima. Znači, tog rasterećenja još uvijek nema. Što vi zapravo i možete još dodatno činiti? Ipak ste u Hrvatskoj liječničkoj komori. Evo, kako ta komunikacija na terenu izgleda? Dakle, mi smo zadnji put se vidjeli, sami ste rekli, prije godinu dana. U tu godinu dana napravilo se dosta i uz aktivnost Hrvatske liječničke komore. Išlo se, nažalost, u trećem mjesecu prošle godine i u prosvjed u Zagrebu na Markov trg. Iza toga su se možda i pokrenule neke stvari u smislu da su se povećavali koeficijenti u zdravstvu, da su se oni izjednačavali jer su liječnici u primarnoj bili uvijek podcijenjeni u tim koeficijentima u odnosu na bolničke liječnike, da su mladi liječnici u bolnicama također dobili određene povišice koeficijenata. Zatim, evo sad najnovija odluka je da se zapravo uz to povišenje koeficijenata, to znači i veća plaća, ide se i uz rasterećenje mladih liječnika koji su specijalizirali i koji onda ne trebaju, ako mijenjaju ustanovu rada, plaćati velike penale prilikom promjene svoga radnoga mjesta. Dakle, neke stvari su se promijenile. Te stvari više se zapravo odnose na zaposlenike i domova zdravlja i u bolnicama, ali stanje u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u ovom cijelom periodu, usprkos svim obećanjima, je zapravo isto, a čak je i lošije. Zašto je lošije? Zato što u zadnjih godinu dana mi stalno pričamo o nedostatku liječnika u obiteljskoj medicini, u primarnoj ginekologiji i pedijatriji. Na tome se zapravo ništa u zadnju godinu dana nije radilo osim obećanja. Dakle, ako smo se žalili prije godinu dana da nas je sve manje, da smo sve stariji i da ljudi idu u mirovine, a da mladih liječnika koji bi bili voljni i bili stimulirani raditi u primarnoj nema, zapravo u ovih godinu dana ništa po tom pitanju nije napravljeno. Mi smo, sve nas je manje, sve smo stariji, a mladih zapravo nismo uspjeli naći način da ih privučemo u primarnu zdravstvenu zaštitu. Da, i kakav na kraju krajeva razvoj događaja predviđate kada je u pitanju nedostatak kadrova u obiteljskoj medicini i općenito? Pa nažalost, predviđanja su takva da ako se hitno, ali sad smo već stvarno zakasnili prilično, nešto ne poduzme po pitanju statusa liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a to znači bolji uvjeti rada, bolje plaće, to neće privući mlade doktore. Mi imamo svake godine skoro 500 liječnika na sva 4 medicinska fakulteta u Hrvatskoj, gdje ipak ti liječnici to završe i dobivamo mlade. Međutim, ti mladi i dalje vide svoju karijeru u bolnicama, pa mi evo imamo sad od 9300 liječnika u bolnicama, od toga je skoro do 3000 su mladi specijalizanti ili tek završeni specijalisti, a dok u primarnoj zdravstvenoj zaštiti već sad u startu nam nedostaje oko 200 liječnika, ima nas manje od 2200, od tih 2200 vam je zapravo 800 liječnika, dakle skoro 40% stariji od 60 godina. I među njima imate čak 210 liječnika koji su napunili 65 godina, ali evo rade i dalje, jer ako oni odu, urušit će se totalno primarna zdravstvena zaštita. Znači, ako ne privučemo mlade u primarnu, u roku 5 godina bi preko 1 milijun ljudi u Hrvatskoj moglo ostati bez svog izabranog liječnika obiteljske medicine. A šta to znači zapravo za cijeli zdravstveni sustav? Da. To znači da će prvo liječnici ostati, reflektira. Tako je. To znači da će pacijenti kao prvo ostati bez svog primarnog liječnika, odnosno onoga kod koga mogu najlakše doći i dobiti veliki dio svojih usluga, odnosno riješiti svoje osnovne neke potrebe. Kao što smo rekli, nažalost, i ove administrativne koje mu ne mogu riješiti bolnički doktori i bolovanja i te razne potvrde, ali isto tako i nekakve bolesti koje ne treba ići u bolnicu liječiti, a ljude opterećuju, kao što su i te prehlade i alergije, to se sve može liječiti i treba liječiti na razini primarne zdravstvene zaštite. Ali ako liječnika nema i ako liječnici budu opterećeni, onda je sasvim logično da ćete vi za manje zdravstvene potrebe potražiti pomoć u bolnici. Mi kažemo da su onda bolnice opterećene, da je to sekundarna zdravstvena zaštita gdje treba ići nešto što je kompliciranije, ali nažalost, ako vi nemate primarnog liječnika, vi zapravo trošite bolnice za ono za što one nisu organizirane. Ali kad pogledate zdravstvenu administraciju šta je napravila u zadnjih par godina,
Ona je zapravo samo povećavala broj mladih liječnika u bolnicama, a primarnu zdravstvenu zaštitu je totalno zanemarila. I dan danas, usprkos svim obećanjima, kažem, ni u zadnjih godinu dana, ama baš ništa po tom pitanju se nije napravilo. Ako se kaže da mi imamo oko 270 doktora obiteljske medicine na specijalizaciji, a da sad već imate 210 umirovljenika, tih 270 ne može skoro ni ove pokriti, a kamoli one koji će tek otići u mirovinu. Mm-hmm. Kažem, vjerojatno je za 5 godina da od ovih 2200 liječnika mi nećemo imati 1300, a to vam onda znači 1.200.000 građana bez primarnog liječnika. Mm-hmm. A to je temelj. Ako nemate temelj, onda je teško normalno održavati red i raditi ono što je potrebno u bolnicama. Da, to je temelj, kao što i sami kažete. Pa tjera li prema svemu tome onda ova situacija mlade liječnike u inozemstvo? Kakva su vaša saznanja? Pa s obzirom da imamo mi u Hrvatskoj liječničkoj komori podatke o tome da je u zadnjih, evo, 10 godina od kad smo zapravo ušli u Evropsku uniju i brži odljev mladih liječnika, najčešće vam je to prosjek 35 godina. Ispočetka su nam odlazili liječnici koji su već imali specijalizacije. Sad, nažalost, sve na više odlaze liječnici čim završe medicinske fakultete, pa onda uzmu specijalizacije u tim zemljama Evropske unije. Otišlo ih je trenutno više od 1100. Ono što je žalosno da je prošle godine zapravo isto bio jedan veliki bum, preko 150 liječnika je otišlo u Evropsku uniju ili u neke druge zemlje. To je kao da recimo jedna manja bolnica ostane bez svih liječnika. To uspoređujemo s bolnicama u Koprivnici ili u Slavoniji negdje gdje je toliki broj liječnika i u bolnicama. Kao da ste ugasili cijelu jednu bolnicu. Međutim, ono što ipak donekle zadržava mlade ljude u zdravstvu Hrvatske, rekla sam, to su više uvjeti u bolnicama. Oni su se ipak u ovu godinu dana nešto popravili, vezano za te koeficijente imaju bolju neku plaću, međutim uvjeti rada su još upitni, na tome se treba jako puno poraditi, a to je jako važno u kakvim uvjetima rade, u kakvom okruženju radite, tako da je na tome treba jako puno poraditi, ali evo recimo da naši mladi kolege, kad završe medicinske fakultete, ipak svoju karijeru u velikoj većini, ako ostaju u Hrvatskoj, vide u bolnicama, a ne u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Da. Evo da se vratimo naravno i na samu tu obiteljsku medicinu. Pa kakve su naravno određene novosti od našeg zadnjeg razgovora, prošle već godina dana, zapravo pružanje usluga obiteljske medicine? Evo, što se na terenu u ordinaciji i u vašem radu zapravo događa konkretno? Zapravo ovo što smo pričali prije godinu dana i sada, kao što sam rekla, uz puno obećanja vlasti da će nam nešto pomoći rasteretiti, ja moram reći da se ništa nije dogodilo po tom pitanju. Liječnici u obiteljskoj medicini su zapravo samo još više opterećeni, upravo zbog ove svoje starosne dobi, zbog odlazaka u mirovinu, i onda vam često te liječnike koji su otišli u mirovinu nema ko zamijeniti, pa vam pacijenti prelaze kod postojećih već ugovorenih liječnika. To nije samo u primarnoj vezano za obiteljsku medicinu, nego i za primarnu ginekologiju i pedijatriju, koja je isto tako, mi sad često evo slušamo po medijima kako nemaju žene svoga ginekologa, da, kako nemaju djeca svoga primarnog pedijatra. Znači, nekako ta primarna zdravstvena zaštita je općenito zanemarena, osim na riječima. Tako da u ovih godinu dana, kao što sam rekla, osim novih zaduženja, osim još većeg broja pacijenata, nemamo pomlađivanje kadra onako kako bi nam trebalo. Imamo uz ovih 2200 ordinacija koje otprilike rade, točno je 2177, mi imamo u domovima zdravlja preko 180 ordinacija koje se vode da su ordinacija, nema izabranog liječnika. To su takozvani timovi bez nositelja i to se nije popunilo. Ako, kažem, još oduzmemo ovih 210 liječnika stariji od 65 koji su davno mogli otići u mirovinu, jer imamo liječnika koji radi sa 70 i više godina u određenim ordinacijama, onda vam je jasno da nemate zapravo niti 2000 liječnika obiteljske medicine koji bi trebali skrbiti od 3,5 miliona za sada osiguranika, odnosno građana Hrvatske. Kad vi to pogledate, onda vam je jasno da zdravstvena skrb pacijentima, koliko god se mi trudili, zapravo postaje i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti
teže dostupna. Da, i kroz sam medijski prostor zapravo stalno slušamo o nužnoj prevenciji bolesti. Pa kako ovo sve skupa utječe na tu temu prevencije bolesti? Evo, koje su najnovije možda smjernice za prevenciju bolesti u obiteljskoj medicini? Dakle, u Ministarstvu zdravstva, kao i obično, postoji uvijek nekakva radna skupina koja se bavi i time. I mi smo dio te radne skupine i iz komore imamo svoga predstavnika. Dakle, na papiru to je veliki dokument prevencija građana s čime se zdravstvena administracija sada hvali, postoji. Ali kao što puno toga dobroga postoji na papiru, kad treba to i realizirati u stvarnosti, onda se uvijek pitate ako će to napraviti. S kojim resursima, s kojim ljudima, ako vi sada već nemate dovoljno liječnika. A nije nedostatak samo u liječnicima. U zdravstvu je veliki nedostatak medicinskih sestara. Dakle, mi trenutno i liječnici u obiteljskoj medicini teško nađemo medicinsku sestru koja je dio našeg tima, koja, ako je naša se sestra razbolila ili otišla na godišnji ili je jednostavno otišla u mirovinu, teško ćete naći medicinsku sestru. Nema medicinskih sestara dovoljno ni u bolnicama, tako da cijeli taj zdravstveni sistem tema počiva i na liječnicima, ali i na medicinskim sestrama i mi smo jedan tim. Na tome se zapravo malo napravilo. Kad pričate o preventivi, za preventivu nam treba kao prvo, mi imamo plan, mi znamo što trebamo raditi, mi znamo koga i kad trebamo pregledavati, kad treba ženama pregledavati preventivno dojke, kad trebaju ljudi preventivno pregledavati debelo crijevo da se na vrijeme dijagnosticira početni stadij karcinoma. Kad treba ljude koji su pušači poslati na niskodozni CT pluća. Sve mi to znamo i imamo. Kao prvo, nemamo vremena dovoljno, nemamo ni kadra, jer to bi nam trebala jedna dodatna medicinska sestra o kojoj pričamo kao novi zdravstveni djelatnik. To može biti patronažna sestra, međutim, one isto imaju trenutno svoj obim posla. One su po kućama organizirane preko domova zdravlja, ali u svakom slučaju vi trebate taj kadar koji će se i s time baviti. Za to su nam normalno, najbolje bi nam bile više medicinske sestre, jer prevencija je dio koji morate stručno raditi, morate se tome posvetiti da bi imali rezultate. Ali ovo na kraju krajeva sada i na neki način alarmantno zvuči. Znači, liječnici znaju kada što treba napraviti, spremni su za to sve, ali nema se vremena. Tako je. Ja recimo često, na nama je recimo ovaj rano otkrivanje od karcinoma pluća i slanje pacijenata koji su pušači dobi od 50. do 75. godine, koji najmanje zadnjih 20-30 godina puše kutiju cigareta dnevno. Mi to sve znamo, imamo često već upisano i u našim panelima preventivnima, u našim kartonima. Međutim, evo, ja osobno od posla pišem sa strane koga bi trebala na to poslati i onda kad se sjetim ili kad ima malo vremena, onda se uputim u to da upućujem pacijente, da ih upisujem na taj preventivni program. Kao prvo moram ući u taj program, moram naći i termine za te pacijente, pa onda te pacijente iste morate i obavijestiti. Često se dogodi normalno da u tom svom poslu u toku cijeloga dana zaboravite da to trebate, dođete na te termine, oni su popunjeni, čekate sljedeći mjesec i tako. To je jedan posao koji bi trebao neko možda drugi raditi, a ne baš liječnik koji evo puno svoje radno vrijeme obavlja preko stotinu raznoraznih kontakata s pacijentima. Jer nije samo ono što nam pacijent dođe u ordinaciju pregled, oni vas zovu na telefon, obično su vam to razgovori i savjeti i telefonom po desetak minuta. To je također vrijeme koje ste vi posvetili pacijentu. Da ne kažem na ovo odgovaranje, na razne mailove, poruke, pisanje recepata i slanje u apoteku, ono što su vam naručili preko telefonske sekretarice, sve to oduzima vrijeme. Želite reći da na neki način rješenja ima, savjeta ima, a sluha nema. Tako je. Mi imamo prijedloge. Znači, kao prvo, ovo što sam rekla, morate zaposliti više liječnika, jer i sad već nedostaje u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Kako se, recimo, rješava problem nedostatka ginekologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, to žene najbolje znaju, da nema svaka žena i veliki broj njih, 10% vjerojatno žena u Hrvatskoj, nema svog izabranog primarnog ginekologa, idu privatno ili uopće ne idu na preglede, što je opet jedna vrsta prevencije ako se ide pa se redovno radi papa test. Kako rješava, znači, naš HZZO koji mora osigurati našim osiguranicama ginekologa? Na način da vam na postojeće ginekologe oni dižu stopu koliko svaki ginekolog može imati upisanih pacijentica.
Pa vam je to sad jedan apsolutno nenormalan broj da jedan ginekolog može imati upisanih 9000 žena. Kad bi taj ginekolog uopće vremenski mogao obaviti u godinu dana 9000 žena? Nemoguće, jel? Prosjek je inače oko 5000 žena sada, trenutno svaki ginekolog ima upisanih. I znači, umjesto da zaposlite i stimulirate u primarnoj zdravstvenoj zaštiti veći broj djelatnika, vi zapravo ovim postojećima dižete ljestvicu da oni moraju raditi više. Ako što sam rekla, i u primarnoj, i ginekologiji, i pedijatriji, i obiteljskoj medicini vam je već od 30 do 40% liječnika starijih od 60 godina i neće to dugo moći se tako raditi. Mora se stvarno prvo uložiti, znači, u zapošljavanje mladih. Kako ćete mlade privući? Kao prvo, uvjetima rada. Mi sad imamo, recimo, u obiteljskoj medicini standard da bi trebali imati, i za to smo kao u nekom prosjeku plaćeni 1700 upisanih pacijenata. Dakle, naš je prijedlog, dakle, uz povećanje broja izvršitelja, liječnika i medicinskih sestara, da smanjite broj pacijenata po određenom timu na, recimo, bar 1500. Jel? Isto tako ovo smanjivanje i kod ginekologa i kod pedijatara bi pomoglo da se vi više možete posvetiti onim pacijentima koji su kod vas upisani. Druga stvar je da vi u postojeći tim, to je tako svugdje u svijetu, ne može liječnik raditi administrativne poslove što danas radimo. To je šteta, zapravo trošenje našeg znanja i vremena, nego vi bi trebali na jednog liječnika imati bar dvije medicinske sestre ili medicinsku sestru i drugog zdravstvenog djelatnika. I vi bi zapravo onda isto tako, dijeleći te poslove zdravstvenim drugim djelatnicima, a kontrolirajući njihov rad, mogli obaviti puno više posla, kao što smo rekli, i ove preventivne preglede. To ne mora mjerenje tlaka, šećera, upisivanje na ove preglede. To ne mora raditi liječnik. Jel? Znači, to je jedna od racionalizacija. Ima toga još, ali recimo, sve se to može napraviti ako imate ljudi. I kada se sve ovo naravno zajedno zbroji, pa kakvu to na sliku šaljemo mladim liječnicima? Što ih to čeka? Kakvo to općenito stanje u hrvatskom zdravstvu? A gledajte, do prije još možda i 5 godina, kad je možda bila malo veća nada da bi zdravstvena administracija, ministarstvo, vlada moglo nešto poduzeti da do ovog stanja ne dođemo do kojeg smo sad došli. Znači, prije 5 godina, jer vama je specijalizacija iz obiteljske medicine traje 4 godine. Znači, ne možete vi ni sad mladog doktora koji tek dođe s fakulteta odmah da on cijeli ovaj obim posla preuzme. Bilo bi i po evropskim standardima da završi specijalizaciju iz obiteljske, kažem, koja traje 4 godine. Znači, mi smo tu debelo zakasnili. Moramo, i to će, nažalost, izgleda doći tek onda kad nam svima voda dođe do grla ili preko glave. Jedino tada znamo reagirati. Jedino ili? Tada ćemo, izgleda, reagirati, ne samo na riječima, nego na djelima. Znači, ako vi sad imate, što sam rekla, mlade liječnike koji velikom broju idu na specijalizacije u bolnice. I vi sad imate od 9400, rekli smo, liječnika u bolnicama, skoro 3000 njih na specijalizaciji. A u primarnoj gdje trebate možda godišnje 100-200 liječnika novih, ničim ih niste privukli. Pa to, nekad smo govorili da bi bilo poželjno tim mladim liječnicima što prije dati privatne ordinacije, jer je to bilo profitabilnije, mogli su sami organizirati svoj posao. Ja moram reći, sa ovim podizanjem koeficijenata, da se otprilike izjednačili prihodi i u domu zdravlja liječnika u obiteljskoj i ovih koji su u privatnim ordinacijama, da je to otprilike isto, osim eto što mi koji smo u privatnim ordinacijama i dalje imamo nekako, sami organiziramo svoj posao i tu neku slobodu, ali u svakom slučaju većim prihodima. Mislim da je to vrlo jednostavno. Privući ih na način da im se pruži nešto bolje nego što im može pružiti bolnica. Bolnica puno pruža u smislu plaće, u smislu dodatnog rada, u smislu napredovanja u karijeri. To vam je sve zapravo u primarnoj malo zapostavljeno. Ako bi se na tome poradilo, vjerojatno bi i mladi liječnici imali interes da rade u primarnoj. Ja nisam svakako za to da ih se prisiljava. Bilo je i prijedloga da oni obavezno moraju odraditi godinu ili dvije u primarnoj. Danas zapravo mladi u tom slučaju ne da će prisilno
raditi i prihvatiti te uvjete, nego će otići vani. Tako da to nije način da ih se prisiljava na nešto, nego je način da ih se privuče. A privući ih možete, kažem, sa jednim dobrim uvjetima rada, dobrom organizacijom i dobrim prihodima koji bi trebali, po mom osobnom mišljenju, biti i veći nego ono što mogu zaraditi u bolnicama, pa će se vjerojatno onda i privući mladi ljudi u primarnu zdravstvenu zaštitu. Samim obećanjima da će se nešto napraviti, a ništa se ne radi, to mladi više ne prihvaćaju. Da, tako logika nalaže. A što je s ruralnim područjima, ako govorimo o dostupnosti primarne zdravstvene zaštite? Pa, nažalost, ona je bila loša i prije godinu dana. Ona se strašno urušava u zadnjih 5 godina, a ovih zadnjih godinu dana zapravo je sve to došlo nerad na terenu, na naplata. Pa onda vidite, recimo, da prije smo govorili da nemamo dovoljno liječnika, evo, u našoj županiji, po otocima ili u Zagori i u Slavoniji, koja je bila i dosta se iselila. Međutim, vi sad vidite da ne mogu privući u primarnu zdravstvenu zaštitu liječnike ni županije koje mi smatramo da su malo bogatije i uređenije, recimo Istra ili Primorsko-goranska županija. Istarska županija je nedavno po Slavoniji polijepila razne plakate u smislu da ona privlači liječnike od svakud u Istru, gdje na način da će im dati dodatne bonuse, pomoći im pri rješavanju stambenog pitanja i zapošljavanju bračnog partnera i tako dalje. To je isto tako poslala i županija Primorsko-goranska, gdje recimo imate u Rijeci fakultet, pa opet imaju nedostatak liječnika, a osobito u primarno, i oni ih također privlače raznim bonusima na način isto da im se dodatno uz onu plaću koju imaju obećava na mjesečnoj i godišnjoj razini određeni prihod koji će županija dati, rješavanje stambenog pitanja, dakle gdje će biti smješteni i tako dalje. Dakle, neke županije su se, eto, recimo, probudile, pokušavaju, to davno već radi Koprivničko-križevačka županija, međutim, eto, ovi naši liječnici ipak još uvijek ostaju najčešće u Zagrebu, u Splitu također, mi imamo, eto, sva sreća, isto fakultet. Međutim, evo, što se tiče primarne u našoj županiji, mi imamo 260 liječnika otprilike obiteljske medicine, a negdje oko 30 primarnih ginekologa i pedijatara. To je za naše potrebe trenutno, ajmo reći da smo na granici. Zašto? Zato što i kod liječnika obiteljske medicine u našoj županiji od tih 260 preko 100 vam ih je oni koji imaju 60+. A na specijalizaciji ih imate trenutno samo 50. Znači, jednostavno 50 ih nema. Što se tiče ginekologa, također imate negdje 30 ginekologa u našoj županiji, ali imate recimo mjesta kao što su Vrgorac, Makarska, Vis, otok Vis, Sinj, gdje zapravo nemate ginekologa, pa vam onda ovi postojeći ginekolozi iz Splita, Kaštela, Solina, znači odavde, i gdje ih ima, oni vam idu jednom tjedno recimo u te ambulante, gdje žene zapravo nemaju dostupnu primarnu zdravstvenu ginekološku zaštitu. Na Zato primjeru, se pitamo Supet, kako će to zapravo tako ta neka određena ruralna područja, otoci, izdržati u situaciju ako imamo problem i u drugom gradu države. Tako je. Kao što sam vam rekla, znači i Istra i Riječka županija, Riječko, Primorsko-goranska, imaju probleme za koje ne bi očekivali. Do sad smo samo pričali o Slavoniji koja je to loša. Međutim, koje loše stoji sa kadrovima, ali evo, to sad ide stvarno već sve u samom gradu Zagrebu, također nije lako naći primarnog ginekologa. Ima još uvijek, ajmo reći, 400 i nešto liječnika obiteljske u gradu Zagrebu, pa se još uvijek nekako oni raspoređuju, ali velim, perspektiva u sljedećih 5 godina je, ako, a morat će silom prilika i zbog prirode jednostavno otići čak 30 do 40% liječnika u mirovinu, neće moći fizički raditi više, a ostaćemo, kažem, ako imamo 3,5 miliona trenutno po zadnjem popisu stanovništva, pod ovom našoj proračunu za 5 godina 1.200.000, dakle,
stanovnika će Hrvatske ostati bez izabranog obiteljskog liječnika. A već znamo da mnoga djeca nemaju svog izabranog pedijatra, što je standard u Hrvatskoj, da vam djecu do 7. godine ipak liječe specijalisti pedijatri u primarnoj. Međutim, u pedijatrijskim ambulantama, znači u Hrvatskoj imate oko 360 tisuća djece, dok do 18. godine, znači ove najmanje djece, u obiteljskim, kod obiteljskih liječnika je upisano čak 380 tisuća mladih do 18 godina. Znači, oni se liječe kod liječnika obiteljske jer nema primarnih pedijatara. Uh-huh. A kod ginekologa stalno govorimo da negdje oko, po našem izračunu, oko 300 tisuća žena u Hrvatskoj nema svog izabranog ginekologa. Može se netko liječiti privatno, ako ima novaca, normalno. Ne treba vam ginekolog baš svaki dan, kao ni stomatolog, jeli? Ali, kad vi imate neku potrebu, recimo, trebate roditi u rodilištu ili idete u bolnicu najčešće, jel? Malo ko rodi kući, jel? Zatim, ako trebate operirati nešto ginekološki, vi da bi ušli u bolnicu na ginekologiju, vi morate imati uputnicu izabranoga liječnika. Tako. Vama to preporuči privatnik i vi možete voditi svoju trudnoću kod privatnog ginekologa, ali kad hoćete ići u bolnicu roditi, vi morate imati svog izabranog ginekologa koji će vam dati tu uputnicu. To vam ne može dati liječnik obiteljske medicine. Takav je kod nas propis HZZO-a. Tako da, to vuče jedno drugo. Da, na sve to moramo misliti. Tako zvane, evo, liste čekanja, vruća tema kada je hrvatsko zdravstvo u pitanju. Pa evo, možda čovjek treba psihologa, treba 4 mjeseca, 3 do 4 mjeseca da dođe do psihologa. Ovim jednim pravilnim redosljedom. Da, gledajte, dakle, liste čekanja, nešto su se popravile. Prvo, uvođenjem elektronskog upisa. Mm-hmm. I to je dobro. Makar evo i mi sudjelujemo u tim upisima elektronski, pa nam je to ta dodatna administracija, ali to smatram izuzetno dobrim, zato što zapravo na taj način, kako je to umreženo na nivou cijele Hrvatske, ne može ni jedan pacijent elektronski biti upisan na 2 mjesta, pa ono što kažu zauzimati 2 mjesta, pa nego stvarno može zauzeti samo 1 mjesto. To je jedna stvar. Druga stvar je da vi tu elektronskim upisom zapravo imate transparentno gdje se koliko čeka. Ja to svakodnevno gledam, kad hoću nekog upisati, točno vidim koliko na kojim odjelima i šta mi se čeka. Jednom, ajmo reći sad, akcijom ovih par mjeseci je ministar prisilio zapravo bolnice da smanje te liste čekanja na prihvatljivih, ajmo reći 6 mjeseci, 270 dana ili tako negdje, kako za koju pretragu. Mm-hmm. I to se radi. Ali je sad opet pitanje kako se to sad radi kratkotrajno i moguće je skratiti listu čekanja. Na način da zapravo opteretite liječnike u bolnicama, jer je i do sad bila lista čekanja velika, oni i do sada kažu da u toku cijele godine svi bolnički liječnici imaju oko 3 miliona prekovremenih sati. Znači, to su ljudi koji onda rade preko vremena da bi smanjili te liste čekanja. Do koje granice i koliko dugo oni to mogu? Dakle, da li je to samo jedna akcija od par mjeseci, pa smo donekle smanjili listu čekanja, pa kad onda oni uvjeti koje nam je Evropska unija, zbog čega se išlo u to smanjivanje liste čekanja, zapravo kad ti uvjeti nestanu, hoćemo li se mi opet vratiti na staro? Nažalost, vjerojatno ćemo se vratiti. Opet, bez obzira koliko kažem da u bolnicama je nešto bolja kadrovska situacija, ali i dalje, s obzirom na potrebe stanovništva, gdje mi sad imamo po zadnjem popisu 25% stanovnika Hrvatske starije od 60 godina. To su sve veće potrebe. Svi ti ljudi imaju ne jednu, nego i više dijagnoza i često idu liječnicima. Pa evo, recimo, samo podatak da u obiteljskoj medicini vam je 22. godine, to su podaci Zavoda za javno zdravstvo, je posjetilo 48 do 9 miliona građana liječnike obiteljske medicine, ovih 2200, jel? To je po prosjeku, po broju osiguranika, kao da je svaki građanin, svaki osiguranik, bio 14,5 puta otprilike kod svog liječnika te godine, znači skoro svaki mjesec. Pa mnogi će znati da nisu oni išli, ali zato su oni drugi. Išli možda
4 ili 5 ili više puta mjesečno kod liječnika, jer su bolesni, jer to trebaju. Jer imamo, nažalost, sve bolesniju naciju, sve stariju i potrebe su sve veće. I bez obzira što imamo, ajmo reći, dovoljni broj, s obzirom na broj u obiteljskoj, broj u bolnicama, ali oni trebaju ih zapravo pacijenti jako puno. Uh-huh. Tako da kažem, ove liste čekanja za sada, oni to pokrivaju, bolnice na kraju krajeva moraju raditi 24 sata, ti ljudi moraju raditi 3 smjene najmanje i noćne i dežurstva. Dokle mogu, sada, to je pitanje. To je pitanje. Ovo što se sada ne spomenuli, na to se veže i moje sljedeće pitanje, potrebe pacijenata. Pa evo, mijenjaju li se godine u godinu potrebe pacijenata i obrasci bolesti u obiteljskoj medicini? Što istaknuti? Da. Pa ovo što sam rekla, prvo da nam je građanstvo sve starije. A to znači i bolesnije. Pa sam puno puta čula od mojih pacijenata koji kažu, joj, do 50. ili do 40. mi nije bilo ništa, a sad mi je sve i ne jedna bolest. Uvijek ima i više bolesti mm-hmm. koji se javljaju. Znači, potrebe su nam sve veće jer nam je stanovništvo starije. Ono što, kad mi kažemo koliko je iselilo građana iz Hrvatske, to su uglavnom iselili mladi. Tako da, nažalost, tih 300 ili koliko tisuća je iseljenih, otišle su mlade obitelji koje su i zdravije. Znači, nama je zapravo ostalo su stariji ili čak, recimo, kad se netko razboli vani, vrati se kući da se liječi. Kod nas je još uvijek i to solidarno zdravstvo, još uvijek smo i pristupačni i dostupni, tako je, našim, posebno našim građanima, na kraju tu je njihov dom, tu su njihove obitelji, da im pomognu kad su teže bolesni, tako da mi zapravo imamo stvarno jako puno posla. Da li se promijenilo? Promijenilo nam se kao prvo samo ovom epidemijom korone u zadnjih 3-4 godine, puno toga. Ljudi su postali osjetljiviji na bolesti, na prehlade, preplašeniji, puno češće nam se javljaju odmah sa prvim danom temperature, ne čekaju kući 2-3 dana, pa onda nekako kao da nas je ta epidemija sve skupa pomalo isprepadala. Što je i razumljivo. S druge strane, povećao se, s obzirom da mi ipak liječimo neke bolesti koje su nekada upale pluća i tako bile teže, sa dostupnim lijekovima to smanjujemo, sad su nam zapravo prioritet, kažemo, onkološki pacijenti, puno nam se povećao broj karcinoma svih vrsta i tu prevencija mora jako puno djelovati. To smo govorili, da. Da bismo mi to uhvatili na samim početcima. Nejasno je zašto toliko sad imamo više karcinoma, da li je to način života, razna zračenja, ko zna šta, ali svakako ili smo riješili neke druge bolesti pa su nam ove došle do izražaja ili nam i populacija stari pa ima vremena dobiti takve bolesti. Dakle, to su sve otvorena pitanja, ali da je onkološki broj pacijenata u izrazitom porastu jeste i da tu nešto moramo učiniti, posebno kažem na prevenciji, jer ako pacijent dođe u kasnijoj fazi bolesti, on samo puno troši zdravstvene resurse, liječi se, a mi smo, nažalost, u Hrvati, poznata je država kao da smo negdje na začelju Europe po učinkovitosti onkoloških liječenja. Osim toga, imamo veliki, možda i zbog načina života, porast kardiovaskularnih bolesti, gdje je bitno šta jedete, masnoće, koje jedete i tako dalje. Naša mediteranska prehrana je ono što bi bilo dobro da svi koriste, kretanje i način prehrane. I druga stvar, dijabetes. Dijabetes je isto jedan veliki javnozdravstveni problem. Sve više imamo dijabetičara, to vam je isto, ono, možemo reći 10% Hrvata ima ili samo povišen šećer, što će danas sutra dovesti do određenih bolesti i posljedica, ili baš ima i dijabetes na tabletama, jedan manji dio je na inzulinima. Znači, to nam je veliki isto javnozdravstveni problem. I ono što bi ja zapravo naglasila, na čemu bi mi svi morali raditi kao država, a slabo radimo, to vam je smanjivanje pušenja. Pušenje je veliki rizik za karcinome razne, za kardiovaskularne bolesti. Mi tu slabo radimo da mlade odvratimo od pušenja. Načini postoje, zabrana pušenja. Postoje uopće akcije o tome koje govore. To da mi samo pričamo o tome topiranje. Ništa, niko zapravo ne reagira na upozorenja. Na ono što na kutijama imate, kako je to opasno, to svi drže na stolu. Ono što po mom mišljenju bi bilo, to je zabraniti pušenje u svim zatvorenim prostorima i sigurna sam da bi to smanjilo, kao i podignuti cijene cigareta na
cijene kao što je to u zapadnoj Evropi, vrlo su skupe cigarete, pa onda mladi, ma to neće biti toliko ni dostupno, jer mi zapravo moramo raditi na tome da nam mladi u srednjoj školi ne počnu pušiti. Mm-hmm. Puno je to posla pred nama. Puno posla. I za sam kraj emisije, pa evo, što biste još istaknuli, izazovi ovako početni, nakon ovog našeg razgovora, što bi trebalo biti prvo, naravno, na listi rješavanja, pod broj 1? Dakle, svakako, opet se vraćam na kadrove. Mm-hmm. Treba povećati i broj upisanih studenata na medicinskim fakultetima, krenimo od početka. To je sad normalno pitanje kapaciteta svakog fakulteta, koliko on može zapravo, koliko ima predavača, uvjete rada, ali tu se mora nešto napraviti. Povećati broj upisanih medicinskih sestara u srednje škole. Na tome se isto već nešto radi, ali treba još više, jer kad vidite da nečega nedostaje, onda valjda to otvorite i na neki način potičete da se mladi tu upisuju. Kad već završe, onda im morate dati dobre uvjete da nam ne odu vani sa svim tim školama, jer naše škole su vani jako cijenjene, i studij medicine i srednje medicinske sestre i više medicinske sestre i tekako dobro prolaze u Europi. Da bi ih zadržali, morate im dati dobre uvjete rada. Dobri uvjeti rada nisu samo nove zgrade, što je super da imate novu zgradu, da imate novu aparaturu. Potrebno je radi normalno i na tim međuljudskim odnosima. Uh-huh. I svakako uz to sve dobro ih platiti. Naravno, kao što sam rekla, puno je to posla. Mi naravno dalje pratimo vaš rad i neke nove informacije. Nadamo se da će ići naravno na samu korist i da će od ovog našeg današnjeg razgovora biti neke određene koristi, da se napravi neki korak naprijed. Pa gledajte, mi smo u velikoj predizbornoj godini. Uh-huh. Mislim da bi zdravstvo svim strankama trebalo biti visoko kao prioritet kako to riješiti, a s druge strane građani bi trebali zapravo nagraditi one koji imaju rješenja za to. Meni je sve jedno ko će šta napraviti, samo da se nešto za ovo javno zdravstvo, za sve nas građane napravi bolje, jer mi liječnici smo isto nekad i pacijenti. I ja kao pacijent također vidim gdje su te manjkavosti i ne želim stalno nešto nekoga moljakati ili odlaziti privatno raditi. Želim da mi je to sve, kao i svakom drugom građaninu Hrvatske, dostupno. Dakle, bez ikakvih potezanja veza, to mi je nešto najbrže, jer uvijek će vezu potegnuti onaj koji vezu ima, a ne onaj koji je medicinski najpotrebniji, nego treba to ovako, kao što smo i počeli, sve javno i transparentno, elektronska upisivanja bez ikakvih tekica sa strane. I velim, kao kraj, uvijek ulaganje u kadrove u zdravstvu. Upravo tako. Hvala na današnjem gostovanju. Molim lijepo. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hand gel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjem izdanju emisije Poteštat. U gostima je bila doktorica Vikica Krolo. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.